Krešimire, ja sam spreman za investiranje. Najčešće mi tako klijenti uđu u razgovor. Pa ja ih pitam ova 3 pitanja. Imaš li krizni fond za 3 mjeseca ako ti izostanu tvoja plaća? Drugo, pitam ih da li si se riješio dugova. Možeš eventualno imati stambeni kredit. I treće, jesi li svjestan da tvoj novac na banci zapravo propada i da ga želiš zaposliti? Koliko ta 3 uvjeta imaš ispunjena, ti si zapravo spreman. Sljedeće je odabrati vremenski period na koliko ti želiš investirati, koliko novaca i krenuti sa malim iznosima. Zašto malim iznosima? Recimo, ako kreneš sa velikim iznosima, brzo ćeš i odustati. Jer do sad nisi ništa investirao. Znači, zapravo male navike čine velike rezultate. Koliko ti je bilo ovo korisno? Zaprati, šeraj, komentiraj i vidimo se u sljedećem.